Halo bre, Ruse, pa što ideš tam da gledaš? Što daješ važnost onoj osobi? Što joj... Što joj poklanja preglede? Eto, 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 preplatili ste se tamo, ne znam koliko vas je pretplatilo, a nemate ništa dobro da čujete, nego sve isto. Stani, a vi si baba, nije one što šaljemo u blok, to nisu one visi babe što rastu. Nek to su one vještice baš što, što vise na, na, granju. Stop! Stop, ja demantujem. Ja demantujem! Demantujem! Žujo, niko se ov nije pretplatio. Niko. I niko ov ne treba da se pretplati. Ja sam izgubla glas pričajući, nemojte se pretplaćivati goda se pretplati je obična budala da vi trošite pare vaše. Em što morate napuniti telefone. Ne? Em što youtuberi žive od tih pregleda. Em još treba da se pretplatite. Vi na moj kanal. Bilo ko da se pretplati za mene je obična budala. I niko se ovde od mojih pratelja nije pretplatio, nego je se samo upisao. Što znači da on potroši, kao što troši gledajući neki film na YouTube-u, gledajući, ne znam, neke vesti, nema o Jer moji pratelji nisu glupi, nisu ludi, daju važnost svom novcu. I svi jasno čuju kad ja kažem nemojte se pretplaćivati. Dovoljne je da se upišete, znači to ti je prva laž. Nikad niko nije tražio da se ovdje pretplati. Ja bi ovo, ja ovo bacila septičku jamu kad bi ja tražila ljudima da se pretplate, kad bi ja živela od ljudi, em što me slušaju, em da se pretplate. Drugo, srećo moja žuta. A nije ovo toliko bezvredno. Malo, malo, pa eto, dođe ovaj neko od tvojih ovdje i piše. Paz ovako, ali da te posjetim, ti si onaj koji upravo priča, kaže, volte se, poštujte se, nemojte gledat koji nacionalista. Eto ti Dajane, Damljane je tamo, tvoje verne prateljke, znaš, koju ti pozdravljaš, a koja je javno napisala na ovom kanalu, da Srbi ne bi trebalo da postoje. Svataš ti važnost tebe i tog tvog, te tvoje bare od kanala, shvataš? Ništa ovdje nema lažno, sve se ovdje kaže tako kao što, kao što jeste. A to što misliš da ćeš da se obogatiš, pa nama je svima jasno. Žujo, jasno nam je bolan i zašto snima onu staricu. Jasno nam je sad i što tražiš donacije za tu tamo. A samo nam nije jasno, nama ovdje, ne vama tamo. Nama ovde, znači, nije jasno. <laughs> Jer dovoljno je da bilo ko ode kod svog lekara da, ga, da mu kaže, gospodine, pa šta je to trombozi, mislim, pa ja sam rizikovala palac. On će vam reći, mirujte, imate tablete. Ako je kronično, znači, kronično što znači? Ne mora znači da ste vi to nasledili genetično, nego jednostavno u vama neki gen poludi, rodite se vi s takvim genom i imate ili trombozi ili ne znam... Imate druge bolesti. Ne vidjeli ste, ljudi moji, na YouTube-u koliko je djece rođeno čudno, koliko ljudi je rođeno čudno. Niko za to nije kriv. To je jednostavno jedan gen u nama. Se stvori, rodimo se s tim genom koji nije dobar po naš organizam. A sada ako će da kažeš da čarape medicinske za trombozi koštaju, i žuje ovu, koštaju 12 eura. 12 eura. Što znači da je ta osoba punila svoju karticu, prošla pare, pratila tamo tebe za godinu dana, ako te je verno pratila godinu a ti kaži da je verni pratitelj odavno, znači ona je mjesečno za dve, tri godine svaki mjesec aj ne znam koliko je dola u Bosni, aj nek bude deset ili petnaest maraka, Boga ona je to sve mogla da uštedi, znaš, ali nije to kao što ti objašnjavaš, nema ona potrebe, svataš, nije toliko crno dole, nego ti, u dogovoru s njom hoćeš da se pokaže da si humana osoba a uopšte nisi sve te je tamo što šalju ja sam milion puta rekla vas niko ne mrzi samo mi se ne slažemo s tim i normalno da ja cirkuzam s vama pa ljudi moji vi ste meni kao najbolji komični film slušaj ti to znači nemoj da blevećeš gledaj stvari realno kako jesu a sad mi kažeš to da slušaju tebe majke dokle više se snima De Milka počiva, pa dosta si je snimao za života. Aj daj mi samo dva razloga što da gledaju ovčara koji traži donacije za svoj kanal, koji traži za tamo u Hrvatskoj neugrožene, neugrožene, koji ide tamo i neke kokoške i koji psuje javno mater. A, pijanduro, što tebe bada prate? Možda baš zato što su iste kao što si ti. Ali ja nisam nikad rekao da one tebe ne prate. Znači, to mene ne interesuje. A to da li pratiš ili ne, siguran bud, pratiš, ne laž sebe. Previše informacija imaš. Prati, žuljo. Ali to uopšte mene ne interesuje. Ele, da završim s ovoj. Pročitala sam Željkin odgovor, kaže da u Italiji zdravstvo nije dobro. Ljudi moji, ja... E... Da se nisam uverila, ne, ne bi vam ni rekla. Ali eto, da zamolim Željku, pošto si u trstu, Željka, bez ikakve ljutnje, mislim, ja jednostavno ne volim da, da, da grdim zemlju u kojoj živim. Ovdje ne treba niko da traži krv, da plaća e, infuzije, ne treba niko da plaća zdravstvo. Nije kao u Americi, nije kao u Nemačkoj. Nije kao u Hrvatskoj kad se porodiš da moraš gurnut 50 eura. Nije kao u Bosni, nije kao u Srbiji. Majk, snimi, snimi Željka, baš, baš me interesuje. Snimi bolnicu u Trstu. Eto. Ljudi moji, ja ovdje nisam zbog novca. Vi svi znate da ja ovo radim džabe. Ali nema šanse da ja pokleknem nikome kad sam u pravu. Ja sam se u ovoj zemlji četiri puta operisala. Upravo, čerka od komšija dole sa, iz Pjopet i Salvaro, oni su sa Kosova, ali su Albanci. Nemaju dokumente. Čerki su uradili zdravstvenu knjižicu, onaj karton kao što sam ima e, tumor u krvi praktički. I leče je džabe. Ja ne znam zaista gdje ćemo naći lepše i bolje usluge, prijatnije ljude nego ovdje. Jedine bolnice eto, za, u kojima zaista, zaista ima haosa je Napoli, Kalabrija, Sicilija. Ne znam kako je u trstu, ali ništa te ne košta ti to snimiš, ne? Šta nije dobro? Eto, kad sam bila u Srbiji, ljudi moji sam što te ne biju. Eto, odeš dolu u Hrvatskoj. U Srbiji ti je ono, porodiš se, moraš dati doktoru. Odeš, moraš platiti da prešao preko reda. Toga ovdje nema. Toga ovde nema, ne postoji. Ne postoji. Hitna pomoć dođe brzo. Tratiraju te sa velikom humanošću. Ja nikad neću pogasti pačove zemlje. Mislim, ja zaista zdravstvo bolje nego u Americi, željka. Ako nisi osiguran, ako ne uplaćuješ mesečno zdravstveno osiguranje, šutiraju te napolje. U Nemačkoj nije kao ovdje, u Francuskoj da ti ne pričam. Ne znam, možda se ne, ne e, možda struktura, možda osoblje. Desi se da ima osoblja koje nije kao što treba, ali dovoljno ti znaš tvoja prava željka. Ako ti znaš tvoja prava ovdje u Italiji, samo podigneš glas i kažeš pozvat ću vam karabinjere. Ja sam pozvala karabinjere kad su me zadnji put držali 9 sati, jer nije bilo hirurga, nisu verovali da je zaista cista praktički išla u nekrozi, te su me operisali u 9. jutru ja sam dobila 15.000 eura oštete. Jedno veliko izvinjenje od doktora. To mi ne bi dali, znači, ma kakva Hrvatska, Srbija, Bosna, nego me na napolje. Ja ovkad odem, ja ne moram da platim nikoga. Ne moram da platim. Normalno, ako ja hoću prekoreda, da ja platim privatne ispite, kao što sad, sad ovaj plaćam, privatne preglede. Već sam rekao, ne želim da čekam red. Platim privatno i ne košta toliko mnogo. Znate? Ali bolnice ovde, za, u Milanu, Rim, Venecija, Bolonja, Verona, Ferrara, Firenze. Ja nisam vidla bolji bolnica. Nisam vidla bolji bolnica, zaista. Ne mogu se nikad požaliti. Kad znam tamo da u Albaniji na Kosovu treba da platiš da ti neko donira krv ovde nešto se desi ti odeš mi ovdje imamo banku zove se banka krvi ne moraš da platiš ništa ne moraš da platiš infuziju ne moraš da platiš ništa čak ako si državljanin ili imaš dokumente da možda budeš privremeno ovdje na prebivalištu neke tablete ne moraš da platiš ili ako radiš ti sačuvaš sve e, račune od tableta koje kupuješ i to iskasiraš na kraju godine pola od toga ti plaća država pa ljudi moji, ja sam podnala zahtjev za redito di čitadinanca, znači da sam italijanski državljanin, da trenutno ne radim kao što ne radim. Em što imam kuću, em što uzimam stan, oni mi daju 500 eura mesečno. Ja ne znam gdje ima bolje. I nikad se neću povući, kao što se nisam povukla sinoć, znači. Mi pričamo ovna svemu, o svemu, ministre. Pričamo o svemu. Šalimo se na milku. Pa normalno je, nema je više, pa ljudi moji. Da li će da je hikira, da li će da je pravi zid? a čujo kove ove žene, sad što traži pare, ja nisam tela da kažem da ja njoj ne verujem. Ja samo kažem da je čudno da osoba plaća godnu dana i više uplate na telefon da prati, da je taj novac sačuvala, pa zmislim ovaj. Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem, znači. Tako, Žujo, veliki pozdrav tebi. A i ovo je što je danas došlo ovdje. Lutko, nisu meni samo kolena crna. Ja sam crna sva. Znaš, ja sam svaki dan na suncu srećo. To što ti kad odeš na more, izmučiš se da platiš 15 dana, znaš. Štekaš godinu dana. Ja sam ovdje na suncu. Emo što idem u Rimini na more, ali da sam sad dol crna, ja bi tebe lično pozvala, vidim da ti nisi sva svoja, Dođi ti bolan ovaj, i približ se dole, stani, sedi ispod stola, ja ću da ti, naš, ono, da ti pokažem. Ako znam, možda ti voliš druge stvari, nemam ja ništa protiv toga, majke, ništa, slobodno ti otvori usta.